Predgovor poeme Estera, dr. Don Mladen Parlov. Knjiga o Esteri ubraja se među manje povijesne knjige Starog Zavjeta, dok opisuje događaj iz vremena Perzijske vladavine od 538. do 333. godine prije Krista, pisac misli na svoje suvremenike, a živi u vrijeme Makabejaca. U knjizi je jako istaknuto izraelsko domoljublje i nacionalni ponos. Estera je u stvari simbol izraelskog naroda koji se mora boriti za vlastitu opstojnost. Ta je borba bezizgledna, jer narod u sebi nema snage za borbu ni izgleda da pobjedi. Ono što preostaje narodu, Esteri, je pouzdanje u Boga koji spašava nemoćnika pravednika. Estera i Mordokaj su primjeri pravednika, naivnih i bespomoćnih, koji ipak na kraju pobjeđuju. Ne dakako vlastitom snagom i snalažljivošću, nego vjerom u Boga. U tom je pogledu Estera slična Juditi. Obje knjige, naime, veličaju židovsku religiju i rodoljublje. Poruka knjige o Esteri je poziv židovskom narodu da se usred progona i pogroma koji ga je zadesio obrati Bogu. Zato je to knjiga nade. Dok pripovjeda kako ih je Bog spasio u prošlosti, a prijetio im potpuno uništenje, budi nadu i u sadašnje izbavljenje. Važno je održati svoju vjernost Bogu. Dok je knjiga o Juditi kao jedan od najdramatskijih biblijskih spisa oduvijek privlačila pozornost umjetnika, osobito onih od lijepe riječi, Estera je ostala zanemarena. Sjetimo se da je među inima i naš Marulić opjevao slavu svete udovice Judite, posvetivši joj u 6 pjevanja 2136 dvanaesteraca. Stihove je ispjevao i u slavu Suzane, lika iz knjige proroka Daniela. Esteru pak spominje samo u svojim latinskim proznim dijelima, prikazujući je kao lik figuru blažene djevice Marije. Nije mi poznato da li je netko u hrvatskoj književnosti na pjesnički način progovorio o Esteri prije ove poeme. Vjerojatno potaknuta i nadahnuta Marulovim remek dijelom, sestra Marija od Presvetog Srca ispjevala je povijest kraljice Estere. U 5 pjevanja uz prolog, uvod i epilog, kroz 624 stiha, u 104 strofe, sestra Marija tka svoj govor o Esteri. U povijesti kraljice Estere, to jest židovskog naroda, ona iščitava povijest vlastitog hrvatskog naroda. Ono što je vodilo pisca knjige o Esteri, najdublje je nakana i sestre Marije. Kroz poemu izražava svoju zabrinutost za sudbinu vlastitoga naroda, kojem je prijetilo potpuno uništenje. Ovaj domoljubni naboj osobito prisutan u prologu, te u epilogu poeme, kroz koju autorica otkriva svoju najdublju nakanu i nit vodilju čitavog spjeva. No istodobno kroz Esteru progovara i duboka vjera iskrene i ponizne moliteljice, koja vapi i moli Boga za spasenje svoga naroda, uvjerena da će Bog, kao i uvijek, uslišiti i spasiti pravednika koji ga zaziva. Poema o Esteri, kao i istoimena biblijska knjiga, postaje zaziv na poniznu vjeru, poziv na obnovljenu vjernost Bogu, te iskrenu zahvalnost za dar domovine. Sestra Marija od Presvetog Srca, Estera, prolog. Trojedini Bože, koji si od vijeka i sudbu našu u svom srcu kriješ, i vodiš sav plan zemaljskoga tijeka, nad nama trajno kao mati bdiješ, i srca svoga uzdižem ti hvalu, šaljuć ti pozdrav po Jadrana valu.
Ti vidije naše nevolje i jade. Od uništenja zatora nas spasi, slobodu divnu, državu nam dade, domaju našu, nebo tvoje krasi. Vapismo tebi u mukama svojim, svjesni da mi smo pod okriljem tvojim. Iako krv nam mučenika brojnih, još k tebi vapi sa bolne nam grude, krik za slobodom sa poljana bojnih, a bez tvog znanja ništa se ne zbude. Znamo da oni u tebi sad žive, tvoje se slavi i ljepoti dive. Zbog patnja silnih još nam srce plače, jer dušman htjede da nas posve zbriše sa lica zemlje, pritisnu nas jače, da duh nam svojom slobodom ne diše. Iako mnoga ognjišta su mrtva, sloboda naša ipak nije strta, jer pomoć od tvog izvora nam dođe. Kad svi nam istu skratiše mahom, nesreće teže val nas mimo prođe, i duša naša već ne diše strahom. Obzorja nova pred nama se vide, i svojoj zori pokoljenje ide. Jer mi smo svjedoci događaja ovih, mi isti bili, moleć se sa žarom, kad rod nam dođe naraštaja novih, slobodu neka smatra Božjim darom. Estere lik našu će povijest otkrit, a velom tajne mnoge muke pokrit.